potpisali smo ugovor s njim po principu 2 godine plus jedna. Radi se o bivšem mladom reprezentativcu Hrvatske i vjerujemo da će on biti dobra nadopuna za našu momčad. Može pokriti više pozicija na krilima, u veznom redu i u napadu. I vjerujemo u njega, zato smo i odlučili investirati u njega. Da, dojmovi su za sada stvarno super. Dečki su normalni, što je meni najbitnije, normalno su me prihvatili. Ništa, došao sam ovdje nakon one sezone tamo u Italiji gdje nisam se baš naigrao, ali došao sam tu da radim, da se izborim za ekipu i normalno da pomognem Rijeci u njezinim ciljevima.